Ja sam Anita Babačić Ajduk, ravnateljica sam javne ustanova prirode Šibensko-kninske županije. Inače sam magistar biologije. Nalazimo se u kanalu Svetog Ante i u blizini tvrđave Svetog Nikole, UNESCO zaštićenog spomenika. Prije nekoliko dana naš posjetitelj, jedan biciklist, pronašao je ovu čašicu jogurta. Preko ove čašice željeli smo ispričati priču. Proizvod koji je imao trajnost od 5 dana za pakiranje u ambalažu koja je i nakon zagađuje okoliš i nakon 25 godina. Poruka je, plastika se ne razgrađuje, stvara se mikroplastika koja ulazi u prehrambene lance. Na kraju tog lanca je sam čovjek, zagađujemo okoliš, molim vas što manje koristite plastiku.